What's the matter, Jen? You look frightened. I'll always protect you. Stardust. Don't ever change. Trust. David. Znači, što se ovdje nalazi, što se nalazi u svakom snu? Što smo sada iz prijašnje scene zaključili? Nagovještaj, informacije, to je to. Što doznajemo u ovom flashbacku? Tako je, super, super. Ona je nepozvano letila u nešto. Ona je došla vidjeti u dnevnom boravku što se događa i nešto se događa. To što sada vi ne znate likove ili kakvi su odnosi nije bitno, ali poanta ona nije trebala se tu pojaviti. Ajmo, što još? Kako se zove? Znači ovako, ono što smo doznali da su ovi likovi prijatelji i piju. A to je informacija koja je, znači oni su neprijatelji. A ovo to je vrijeme kada su bili prijatelji. To vi ne znate, nisam ni pita. Ja to sad vam govorim. Njezino ime, Stardust, zvjezdana prašina. Čača je nazva zvezdana prašina, right? Džin je ime, da, ali on je rekao my little Stardust. Nadimak. Sad, ta riječ je ključna. Ona je rečena, Stardust, zato jer u samom filmu će biti kasnije kod za otkriti planove za uništiti jednu bazu. Znači, ta riječ je rečena u snu, tako da mi shvatimo da ta riječ znači neki vrag i da će kasnije u filmu imati neko značenje. Nagovještaj. I da je... Oprosti? Implementacija. Što to znači baš? To je točno. Je, to stoji. To, ok, može, je. Još, da, njihov posao i to. Ona je ostavljena na kraju, eto to, ti si rekla zaštititi, nije, ona ostaje na kraju, a to je strah unutarnji kao što i to on ima da će uništiti cijeli svijet. Cool. U mom istraživanju, gledajući informacije što, di i kako, sam doznao da, znači čača i mater, to je Galen i Lyra, su married na Coruscantu. Ovo pozadini što vidite, to je Coruscant. Znači, to je to mjesto Coruscant. To vi ne znate, ja vam govorim, to je Coruscant. I sad, zato je ovaj bijeli negativac potjera ih je iz Coruscanta i morali su bježati da se spase i otišli su Outer Rim World Valley. Ok? A sad dolazi. Prije nego što su ošli za Valley, Lyra was already pregnant with their future daughter. Tako je. Kad je ovo bilo? Ovo nije bilo. Ova scena nije flashback. Ova scena je njezin strah što se ona bojala da je oduvijek bilo. Znači ovo tu je nama stvoreno da pokupimo informacije koje nudi i onda shvaćamo što je u filmu bit. Ta scena nije flashback curice koja je naišla na nešto što ne bi trebalo. Ne, genijalno. Meni je genijalno. I sad, nagovještaj 2. Je li ima neka stvar koja se ponavlja 4-5 puta u tom kratkom snu? Neka stvar koja se više puta, To je bilo prije sna. To je kraj zadnje scene. Je, 2 puta se pojavilo. To je točno. Ali ima još nešto, ima još jedna stvar. Ta rupa je to što je ona ostavljena, znači to smo već riješili. Nego, nešto drugo što se više puta pojavilo. Stavljanje ogrlice i to, ali jedanput je to bilo, ne.
Ta ogrlica će isto imati važnost kasnije. To. Grljenje. Grljenje. Zašto? Zato je nagovještaj kako će zadnji kadar u filmu izgledati. Zagrlje. Znači, što je bilo? Ona je ostavljena i ona je strah imala da će ostaviti. Da kroz cijeli film, da će oni, ne smije se zbližiti s nikim, zato će ostaviti, kao što je otac ostavio. I onda film se odvija i sad dolazi trenutak kada bi je treba ostaviti. Ali je ne ostave, nego je zagrle i ona je ispunila svoj ark. Fucking fenomenalno. Znači, kako filmovi sanjaju? Što ste doznali? Svako, ali specifično. Da je nerealna realnost. Jedan, je. Što još? Možda manipulacija. Pet, sjedni. Mislim, točno, ali ono kao, jeste ubrali kako funkcioniraju ti snovi u filmu? Znači, oni nisu snovi. Tako je. Znači, oni imaju svoju svrhu, oni imaju svoj način i oni imaju puno elemenata koje treba čovjek iščitati, a ne samo, eto, sad on sanja, ništa, ajmo čekati dok se to odvrti i gledamo dalje kada se nešto događa. Ti snovi imaju puno veću, kako bi rekao, vrijednost nego svađe ili informacije kada se izbacuje, kada dvoje pričaju, onda to ti je tamo i onda će on ubiti njega i onda ćemo mi napraviti ovo. To ništa. Ovo su informacije koje su vrijednije za dokučiti sam film. Snovi, kada naletite u filmu, trebate primijetiti, pitati zašto je takav san i onda istražiti što se želi s time reći. Tako filmovi sanjaju.